li uvijek ovako startirali? Pa, u principu da. I nikad se nije desilo da ne izvuče? Nikad. Pa najviše nam je pomogao u stavom ratištu kad se cijela kolona bila zaglavila u blatu. Pa smo onda jedini on uspio i sve izvući van. U Hrvatsku vojsku došao tako da sam ga ja prije toga kupil od one vojske da bi ga sačuvao. U principu kao raritet od je star, a onda smo ustanovili da će jako dobro poslužiti u Hrvatskoj vojsci. Koja je to marka kamiona? To je James, američki, negdje 37. 39. godina. Prva akcija je bila negdje u polovicom 7. mjeseca na putu za Topusko, jedno ratište koje je praktički bilo okruženo. Onda smo mi morali proći ispod Viduševca dole po poljskom putu. A taj dan, to jest noć prije i dan je padala dosta jaka kiša, tada je bilo sve dosta raskvašeno. Poljski obični put kojim su prije samo traktori išli, a ne auto. I James je na kraju sve izvukao. Nema ih više ovako puno, ovako. Pa, ja ne znam ako ih ima još 10-ak u Hrvatskoj vojsci koji rade. Mi smo došli prema Zagrebu po građu za građu jednog mosta. I na jednom tom mjestu gdje se znalo inače da ovi znaju napast iznenada, se moralo dosta brzo voziti. Jedan dosta dugačak ravan šmit i u jednom momentu je kamion samo poletel u zrak. Čitam onaj brci, ne znaš di si, se nije ni osjetilo se ni ne sjećam eksplozije. Dobri stari James, dobacio nam je neki prolaznik, ružan ili lijep. U filmu Nadnica za strah, dva su Jamesova rođaka provozila nitroglicerin lošim cestama. Biti ružan bila je cijena opstanka. Lijep je mogao biti samo nadgrobni spomenik. Kamion koji me je nekad plašio, danas bi mogao biti simbolom heavy metal estetike. Razmetljivo ogoljen do čelika, uvijek na rubu, tamo gdje život ponire u opasnost i avanturu. Vozite se ranom cestom i naput poljećete kada ste u avionu.